Proces dobivanja globalne matrične jednačine jeste u stvari slaganje konačnih elemenata ponovo u početnu domenu. Šta sam ja sad ovdje imao? Ja sam ovdje imao ovu domenu. 1, 2, 3. Isto tako, šta mogu reći za ove konačne elemente? E1, koliko je E1 prvi konačni element ima stepeni slobode? 2, je li tako? A drugi? Isto 2. A rekli smo da konačna, znači cijeli sistem ima 3 stepene slobode. U stvari, stepene slobode rješavamo tako što prebrojimo stepene slobode svakog čvora. Znači, moja globalna matrična jednačina će imati 3 stepena slobode. To znači da će matrična jednačina imati 3 jednačine. Odnosno da će matrica biti 3 puta, matrica krutosti globalna imati biti 3 puta 3. Znači imat će 3 vrste i 3 kolone. Pa ako sad složim, ako pokušam napisati ovu globalnu matričnu jednačinu, kako će ona izgledati? Ona će izgledati na sljedeći način. Ona će s lijeve strane imati sile F1, F2, F3, a sa ove strane imat će globalnu matricu krutosti koju sad ja ne znam. Moram je odraditi. I puta šta? Šta mislite? Tako je. U1, U2, U3. Sa ove strane šta imam? Imam 3 puta 1, a ovdje imam 3 puta 1. Pa onda moram i koliko mi mora matrica krutosti biti globalna, mora biti 3 puta 3. 3 puta 3. Idemo sad da složimo ovu matricu, globalnu matricu krutosti. Globalna matrica krutosti je uvijek vezana za ova pomjeranja. I u stvari, kad smo posmatrali ovu lokalnu matricu krutosti, konačnog elementa, i vidimo, na primjer, šta mi ovaj prvi element označava. Prvi element mi označava silu koju je potrebno dovesti na čvor 1 da bi imali pomjeranje U1. Ovaj član govori mi koju silu moram dovesti u čvor 1 da bi imao pomjeranje U2. I tako redu. Znači, matrica krutosti je uvijek veže, jel, ona je spona između vanjskog opterećenja i pomjeranja. Pa kad je slažem, onda je najbolje u početku mogu složiti tako što ću označiti da mi ovo odgovara prvom pomjeranju, drugom pomjeranju, trećem pomjeranju, a ovo mi je U1, U2, U3. I sad, su mi ovo vrijednosti ove matrice. Ako sad pogledam ovaj ovdje izraz, koliki će mi on biti? To mi nije ništa drugo nego ovaj, ovdje znači imam U1, ovdje mi je U2. Ovdje mi je U2, ovdje mi je U3. Znači, u stvari ja tražim indeks U1, U1. I to imam samo ovdje, vidite, na ovdje i ovdje. Znači, to mi je samo ova vrijednost. I naravno, moram ovu vrijednost ubaciti unutra, jer mi je to skalar koji množi svaki element matrice. Pa će mi ovaj prvi ovdje element biti koliko? Znači, to će biti A1, E1 kroz L1.
Imam li još negdje indeks gdje imam u 1 u 1? Nemam, je li tako? Idem dalje. U 2, u 2, u 1. Znači to mi je ovaj minus 1. Znači to je minus A1, E1 kroz L1. Pa idem dalje. Sad tražim ovaj izraz. Znači to mi je U1, U2. Znači U1, U2. To mi je ovaj ovdje. Znači opet imam minus A1, E1 kroz L1. I imam dalje ovaj. To mi je U2, U2. Pa mi je to iz ovoga gornjeg A1, E1 kroz L1. Šta mi je sa ovim U1, odnosno U3, U1? Vidim da nemam tog nikako ovdje indeksa. Pa ako ga nemam, znači tu ću staviti nulu. Ista je situacija i ovdje. Znači ovdje imam, znači U3, U1 nema, odnosno U1, U3. Idem sad dalje. Šta imam još na U2, U2? Znači U2 imam ovdje, U2, U2, to mi je ovaj. Imam i ovdje U2 i U2 i ovaj član. Znači u ove dvije matrice imam dva sabirka. Znači na ovom dijelu ću sada sabrati... I onda ovdje ide, znači sad tražim U3, U2, to mi je ovaj minus 1, pa će to biti minus A2, E2 kroz L1. Ovdje će mi biti minus A2, E2 kroz L1 i ovdje zadnji opet A2, E2 kroz L1. I moja matrica krutosti je složena. Na način, jel, ako sad ovo kažem da mi je to jednako, vidite, znači samo ovaj ovdje dio, znači samo ovaj element je u stvari prihvatio i vrijednosti iz prvog konačnog elementa i vrijednosti iz drugog konačnog elementa. Što je i logično, jer čvor 2 je zajednički čvor i za prvi i za drugi konačni element. I u čvoru 2 mora odgovarati pomjeranje i za čvor 1, i za konačni element 1, i za konačni element 2. Znači to je u stvari čvor koji veže dva susjedna konačna elementa. Znači u njemu mora biti jedinstvena veličina pomjeranja. Ne može biti pomjeranje za jedno, pa pomjeranje za drugo. U stvari, mi tu saberemo udjele pomjeranja iz konačnog elementa 1 i iz konačnog elementa 2. I dobijemo jednu vrijednost koja vrijedi za cijeli sistem. I na kraju, jel sad ovu matričnu jednačinu uvrstimo ovdje i dobijemo našu matričnu jednačinu. Ako bi sad rekli da mi je K1 jednako A1 E1 kroz L1, a K2 A2 E2 kroz L2, onda bi naša globalna matrična jednačina imala sljedeći oblik. K1 0 minus K1, K1 plus K2 minus K2 0 minus K2, K2 puta U1, U2, U3. I ovo zovemo globalna matrična jednačina. Globalna matrična jednačina, koja uključuje dva konačna elementa.
Kakav je ovo sistem? Znači, sistem jednačina od tri nepoznate, jel tako? Imam nepoznate U1, U2, U3. Znam li sile F1, F2, F3? Pa znam, niću sad uraditi iz graničnih uvjeta. Sad kad granične uvjete uvrstim u ovu globalnu matičnu jednačinu, imam sljedeće. Kad mi je x jednako 0, kad mi je x jednako 0, tada mi je U1 jednako 0. Znači F1 mi je reakcija i nema ništa više, jel? Kad mi je x jednako L1, kad mi je x jednako L1, to je ova tačka ovdje, šta imam tu? Tu ne znam, ne znam kolika mi je, koliko mi je pomjeranje, znači U2 mi je nepoznato, ali šta znam dalje, koliko mi je F2 u čvoru 2, koliko mi je ovdje sila? Nema sile tu, jer sile samo vanjske pratim. Jel, to mi je F2 jednako 0. I kad mi je x jednako L1 plus L2, U3 mi je opet ne znam, ali znam da mi je F3 jednako sila F. I sad to vraćam u globalnu matričnu jednačinu i dobijam sljedeće. Znači, reakcija, pa 0, pa F. U2, U3. Šta ovdje radim sada? Znači, čim imam da mi je pomjeranje jednako 0, tu križam prvu kolonu i prvu vrstu i sistem mi sad postaje saglasan i glasi kako sad mogu ovaj sistem matrični, kako mogu pretvoriti u linearne jednačine? Pa vrlo jednostavno, znači koliko mi je to? To mi je K1 plus K2 što množi U2 minus K2 puta U3 jednako je koliko? Koliko mi je ovo? Koliko mi je ova prva jednačina? Jednako 0. A ovaj minus K2 puta U2 plus K2 puta U3 jednako je koliko? F. I sad je potrebno riješiti ovaj sistem linearnih jednačina. Kad riješim ovaj sistem linearnih jednačina, moje rješenja su U1 jednako je koliko? 0. U2 jednako je F kroz K1. I U3 mi je jednako F puta K1 minus K2 kroz K1 puta K2. Znači, imam sada poznate veličine u čvorovima. Moj je sada zadatak, jel, da izvršim aproksimaciju rješenja kroz konačne elemente. Znači, određivanje, sada imam određivanje aproksimacijske funkcije. Za E1, to mi je N1, N2 puta U1, U2. A aproksimacijska funkcija za E2 opet mi je N1, N2 puta U2, U3. Vidite ovo. Znači,
Upravo zbog toga je i snaga ovi funkcija oblika. Znači ona mi samo zavisi od tipa konačnog elementa i ništa više. Znači ja tačno znam da mi je sad n, koliko mi je n1? Pa to mi je 1 minus x kroz l, 1. A n1 kod ovog drugog konačnog elementa opet i 1 minus x kroz l, 2. Znači samo u pitanju dužina konačnog elementa. Samo je u pitanju dužina konačnog elementa. Znači, uvrštavajući veličine iz konačnog elementa, imamo ove aproksimacijske funkcije koje možemo dobiti.